Poslani smo u ovaj svijet na kratko vrijeme, kako bismo u radosti i boli našeg kronološkog vremena kazali veliko da, ljubavi koja nam je dana, i kako bismo se tako čineći vratili onome koji nas je poslao s tim velikim da, urezanim u našim srcima. Naša smrt tako postaje trenutkom povratka, no ona to može biti samo ako je naš cijeli život bio povratak onome od koga smo došli i koji nas zove ljubljenima. Vječni život nije neko veliko iznenađenje koje dolazi nenajavljeno na kraju našeg postojanja u vremenu. Ne, ne. Vječni život je zapravo puna objava onoga što smo bili i što smo živjeli cijelo vrijeme. Stoga znam da je umiranje najveći čin ljubavi. Čin koji me vodi u vječni zagrljaj moje raspete i uskrsle ljubavi Isusa, čija je ljubav vječna.